Ja, me je bilo grozno ovo ljeto. I vidjeti mene, hvala mi ste nam, jer mislim se dugo biti. Znam i vaše ljubavne poruke koje ste mi se... A vi niste odgovorili. Ljubav smo živiti. Ljudi će svašta pomisliti. Mislite? Ljubavne poruke su bile, fališ mi, gdje si, tako da. Ali ja sam stvarno bolovala i za to vrijeme sam bila kod doktora. Znam sam vam pričao. Da. Kad ste bili ljubomorni, kad me ono zapravo, ono, cijelo vrijeme zapavio mi se živac. Sve napred i sve od ostraga. I onda me omjesio, mjesio, mjesio. I bolje sve što jače me mjesio, sam prije, nemojte ovo nikom pričati. To je sve bilo bolje. Borna, je li tako da to ide tako? Yeah.
A ne mreš ti malo, jeste ti tako ljubomoran da recimo nas dvoje nešto izvedemo, mislim.